nekoliko desetljeća. E sad, na prvo možemo pomisliti to je vremena sjajna vijest, jer smo dugo i uvojili sa nezaposlenošću, međutim, tako da otak u mnogim sektorima zapravo dobro probleme, posebice u ugostiteljstvu i turizmu, jer radnika na tržištu jednostavno nema. E sad, možete nam reći kakav je odnos ponude i potražnje poslova za ugostiteljski sektor i mogu ugostitelji preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje na moći zaposliti? Evo, da sam se vas pozdravio u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. Što se tiče ponude i potražnje, možemo reći da danas u Hrvatskoj imamo dosta dinamično i fleksibilno tržište rada. To je u prvom redu posljedica kako gospodarskog rasta u posljednjih nekoliko godina. Isto tako na stanje utječu i drugi uzroci poput demografije, migracije, obrazovanja politika. Možemo reći, bez obzira kako ste rekli, možemo da biti zadovoljni budući da smo povećali broj zaposlenika gdje imamo danas 1.740.000 u Republici Hrvatskoj i doista smo na povijesno najnižim stopama nezaposlenosti u Republici Hrvatskoj. To doista i otvara dodatne situacije, odnosno pitanje koje treba se riješiti u ovom slučaju oko situacije oko radne snage u ugostiteljstvu, pa što je povezano sa situacijom u turizmu. Možemo reći da je potražnja proteklih i ove godine bilo doista dosta velika, pogotovo u vršnom sezonskom zapošljavanju gdje je trebalo ulaziti preko 55.000 osoba za potrebe ugostiteljstva i hotelskog smještaja. Naravno da je tu država Hrvatska u proteklih niz godina napravila velike iskorake, u prvom redu je omogućeno zapošljavanje praktički u svim koji žele raditi. I kroz promjenu zakona o radu, isto tako je pridonesen i novi zakon o strancima kako bi se nadomjestio potpuni nedostatak radne snage, no međutim i samim programima oko aktiviranja domaće radne snage postignu su određeni učinci u Republici Hrvatskoj. Naravno da danas imamo negdje oko 7900 nezaposlenih osoba predano za zanimanje na ugostiteljstvu. Međutim, to je posljedica jer je sezona sada kada pa dolaze za zapošljavanje. I potražnja je doista za radnu snagu velika. Mi tu nastavimo aktivirati što veći broj domaće radne snage kroz različite izbore programiranje politike zapošljavanja i posredovanje između poslodavaca i radnika, ali isto tako kada ne možemo to do kraja ispuniti, naravno da poslodavci su primorani i uvoziti i stranu radnu snagu, gdje je Hrvatski zavod zapošljavanja, a ne znači zašto nas oko administriranja tog dijela. Na početku je, rekao da je sad vrijeme, naravno da je već sad vrijeme za pripremati sljedeću turističku sezonu, međutim, kada smo u području grada Zagreba, moramo reći da je turistička sezona tokom cijele godine i naravno da gospodari moraju osigurati radnu snagu da se uvodiš u zavodu, kao što na određenu mjeru. Vi ste li spremni kao zavod i pomoć u tome? Imate li dovoljno nezaposleni na zavodu ili ne? I ova izmjena ovaj, zakon o strancima i distancije, da će mogli biti na zavodu za zapošljavanje kao nezaposleni ili će tek sad moći? Hrvatski zavod, kao uvijek je bio pomoć, pa znači nećemo mi govoriti da imamo nešto na zavodu ako nema. Znači mi ispravno komuniciramo sa poslodavcima, bilo u zastavu drugima, i ako imamo radnu snagu, kako ćemo mi ponuditi spojiti se na međutim, ako toga nema, oni su primorani uvoziti stranu radnu snagu. Sustav je najprecizirniji put trenutačno u Europskoj uniji. Poslodavci na praktički na razgovaranju cijeli svijet uvoz radnu snagu. Pitanje koje smo dostavili da je učinjeni kvalitete radne snage i dolaska u Republiku Hrvatsku, što tiče da li zapošljavanje problem je koji je na takvim sentim dio koji i nema ta stvari. Međutim, zbog situacija oko sigurnosnih provjera kvalifikacija dolazi do prolongiranja rokova primjerice u Ministarstvu
poslanca, i onda to sigurno sve skupa otežava, odnosno dolazi do drugog trajnijeg postupka, odnosno da radi sam. Vratimo se sad malo na ove izmjene zakona o strancima, što skupi na činku. Vratimo se možda samo na ove podatke. Od 1. sljedeća do 32. na 2024. je izdano više od 158.000 dozvola za boravak i rad stranih radnika, od čega u djelatnostima turizma i ugostiteljstva nije više od 48.000. Statistika je jasna, potreba za radnom snagom naravno da postoji itekako, naravno naročito za sektor ugostiteljstva i turizma i popunjava se kao što statistika kaže strane radnicima. Izmjene zakona o strancima koje vlada upravo u svakom odnosu na niz novosti kojima se nastoje urediti tržište rada. I sad možete nam reći koje će benefite promjene u zakonu dobiti poslodavcima, te postoje li u zakonu neka stavka koja je ipak ne ide. Hvala lijepo, lijepo smo svima. Prije strane radne snage, da smo počeli prije strane radne snage, se vidi već u 2014. godine. I evo, ovaj godin, kao što ste sami rekli, 158.000 do kraja rujna. Prošle godine samo za uspored, smo imali kroz cijelu godinu 182.000 radne dozvola, tako da je jedno što je ovaj godin prošli do 10.000 kao što je bilo učinjeno. Sve to, sve te brojke, ali situacija na tržištu rada se pomogla da zajedno sa Ministarstvom pokrenemo izmjene i pokrenemo zajedno strancima. Ove su trenutno u proceduri ovaj tjedan, tako da izmjene nema mnogo. Neke važne izmjene bi se bile stavljala. Ono što će sasvim sigurno svi poslodavci biti dozvolačeni za postojeća radna dozvola koja vrijede u godinu, znači će sada vrijediti do 3 godine. Tako da neće više biti vrijeme na administrativni postupak udaljenja i nove radne dozvole koje se čekalo u nekih 6 mjeseci. Od ostalih projekta koje smo imali smo praktički pokušavali spriječiti anomalije koje su nastale u postupku zakona. Sada bih na njih cijelo da će voditi se izma ovaj znanje u Hrvatskoj. A to su primjeri da ćemo odrediti odlični program poslodavca koji imamo imati za 6 mjeseci. Ovisno o organizacijom obliku, da će morati imati zaposlenu minimum vrijeme da se održava na 10 dana, odnosno na sljedećih 6 mjeseci. Da se uvodi novi institut zadužnice po pojedinom stalnom radniku i smijete prošli drugu plaću u Hrvatskoj, tako bi se osigurao primjerice povrat od tog stalnog radnika iz Hrvatske u slučaju da mu poslodavac otkaže ugovor o radu mjeseca i da se može dobiti da ne treba samo startu. Također, uvodimo institut dodatnog rada koji je već imamo postojeći zakon o radu koji je Hrvatske države, da se hoćemo to omogućiti i strane radnicima. Ono što je možda također bitno za stranke da se uvodi po komponentima, tako nazvati, radna dozvola, a to je što je ovaj komponentni biometri se ista, to je bilo do sad sa osnovnim podacima o samostalnom radniku, a druga komponenta će biti vezana uz poslodavca. I mi će uvoditi dolačno promjenu i tekstom za ime ne koristimo poslodavca u ovoj godini, ali i promjena samog poslodavca nakon prve godine. Taj dio smo vidjeli u modelu posta ovog radnika. Često je problematično kako se to sada uvodi i naravno ono što ćemo svakako formirati puno više su kompetencije za radnika, s obzirom da je dosta poslodavaca ima problema sa stranim radnicima koji